Zajednica športskih udruga grada Vukovara upriličila je svečanu dodjelu nagrada najboljim sportašima grada Vukovara za 2022. godinu. Nagrada je dodijeljena za 6 kategorija, a to su perspektivan sportaš ili sportašica, najbolji sportaš ili sportašica, najuspješniji sportski kolektiv te najuspješniji trener. A poslije jedne pauze od 2 godine, prošle godine smo ponovo vratili cijeli proces dodjeljivanja nagrada u nešto manjem obimu, pošto je bilo manje sportske događanja. Ovo je prva, tako da kažem, prava godina gdje se vraćamo na stari ustroj, gdje su svi klubovi bili u punom pogonu i svi su ravnopravni u ovome već tradicionalnom proglašenju najboljih sportaša grada Vukovara. Posebna priznanja dobili su Tonko Sablić i Damir Barišić za izniman doprinos u razvoju i promicanju sporta grada Vukovara, te ženski odbojkaški klub ENA, kao i košarkaški klub Borovo, te hrvatski veslački klub Vukovar. Ove godine smo donijeli neke novine koje ćete vidjeti u programu. Odnosno su u prvom redu da smo zaključili da svi članovi zajednice sportskih udruga, svi klubovi, sve udruge su obavezni da učestvuju u ovome proglašenju na način da nominiraju svoje najbolje. Bez obzira da li ste treća županijska liga ili ste premijer liga, vi imate svog najboljeg. Klubovi su to prihvatili, imamo jako puno nominiranih što u najavi ćete vidjeti. Kod mlađih dobnih skupina je također napravljen jedan iskorak, odnosno proglašena su 3 najbolja sportaša umjesto jednog. Među njima je i Nikola Todorović. Prošle godine sam nastupao na brojnim reprezentativnim nastupima u kojima sam završavao u top 20. Ove godine je to puno bolje. Završio sam u top 4 na kadetskom svjetskom prvenstvu u Meksiku i bio sam prvi na Kupu Evropske unije u Španjolskoj. Marta je proglašena za najbolju sportašicu, a svoje zadovoljstvo povodom ostvarenih rezultata i dobivenog priznanja ne krije. Znači mi mnogo, pogotovo što smo jedan kolektivni sport i kad pogledaju, sagledaju to pojedinca i kad daju takvu nagradu, zaista mnogo znači i daje ti neki vetar u leđa, ajmo reći za dalje. Gimnastički klub Vukovar je pak uz Moniku Zovko, koja je dobila priznanje za perspektivnu sportašicu, također dobio priznanje za najuspješniji kolektiv. Možemo reći da je ovo priznanje zaista našem klubu jako puno znači iz razloga što su u prošloj godini postignuti rezultati koji su najbolji od osnivanja našeg kluba u 16 godina djelovanja. Sve naše ekipe, znači koje imamo u svim programima od slobodnog, obaveznog i osnovnog programa, ove godine su bile na postoljima i možemo se pohvaliti, zaista u 90% slučajeva bile su na najvišem postolju. Na radaru vukovarskog sporta nije promaknuo ni uspjeh Vukovara 91. Mogu reći prije svega da smo mi presretni da smo sve godine kandidirali na ovu jako lijepu nagradu, s obzirom da dugi niz godina nogometni klub Vukovar nije ostvarivao dovoljno dobre rezultate da bi se uopće mogao kandidirati, ali nakon prošlogodišnje jako dobre godine gdje smo uspjeli ostvariti prvo mjesto u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok i gdje smo kroz kvalifikacije izborili plasman u 1. nogometnu ligu, mi smo se kandidirali na ovu jako vrijednu nagradu i evo sretni smo što smo je ponovo vratili u naše vetrine. Moram reći da mi je čast i zadovoljstvo da smo evo ponovno u ovom prekrasnom ambijentu dvorca Elcu u gradu Vukovaru, da ćemo zaslužena priznanja dodijeliti našim perjanicama, odnosno perjanicama vukovarskog sporta i jednako tako i ljudima koji su zadužili vukovarski sport. 8,6 milijuna kuna koje izdvajamo iz gradskog proračuna su jamac ostvarenja i daljeg napretka kvalitete u gradu Vukovaru po pitanju sporta. Nakon pobjeda protiv Zrinskog iz Jurevca te druge momčadi Osijeka za nebesko plave uslijedio je neugodan niz poraza protiv, podsjetimo, Zvijezde iz Gradačca i Ždralovačke mladosti. Niz je nastavljen porazom Cibalije, doduše minimalno 1-0 na gostovanju u Srebreniku kod ekipe Tuzla City. Podsjetimo, Tuzla City je član Bosansko-Hercegovačke premijer lige, odnosno najelitnijeg nogometnog ranga u Bosni i Hercegovini, gdje trenutno drži 8. mjesto prvenstvene ljestvice. Ovom utakmicom zaključene su pripremne utakmice uoči drugog dijela sezone. Cibaliji u nastavku prvenstva prvo slijedi gostovanje u Zagrebu kod Jaruna, a utakmica je na rasporedu već ovoga petka.